nek spavaju svi naši mili i besmrtni. Pod mostom, kraj druge ženske gimnazije, nabijala Miljanska treća. Sutra je nedjelja. Uzmite prvi tramvaj za Iliću. Naravno, pod pretpostavkom da ne pada kiša. Dosadna, duga, sarajevska kiša. Kako li je bilo Čabrinoviću bez nje u travici? Mi je proklinjujemo, psujemo, a ipak dok pada, zakazujemo ljubavne sastanke kao da smo u najmajskim maju. Mi je proklinjujemo, psujemo, svjesni da od nje nikad Hrvatska neće postati ni badalkivi, ni sine. Pa šta? Zbog toga zar manje bit će moja glad za tobom i manje moje gorko pravo da ne spavam kad svijet prijeti kuga ili rat i kad jedine riječi postaju ne zaboravim izbor. Uostalom, možda ovo i nije grad u kom je ću umrijeti, ali u svakom slučaju je zaslužio jednog neuporedivo vedrijeg mene. Ovaj grad u kome možda i nisam bio najsretniji, ali u kome je sve moje i gdje uvijek mogu naći barem nekog od vas koji volim i reći vam da sam sam do očajanja. U Moskvi to bih isto mogao, ali Jesenjin je mrtav, a Jevtušenko sigurno negdje u Gruziji. U Parizu, kako da zovem hitnu pomoć kad se ona nije odazvala ni na poziv ime? Ovdje zovem ni toplije svoje sugrađanke i one čak znače šta je to što me voli. Jer ovo je grad u kome možda i nisam bio najsretniji, ali u kome i kiša kad pada nije prosto.